i pogodili smo s majstorom, međutim nismo mogli čekati da oni dođu to ukloniti i zato smo morali tako zabetonirati. 308 godina. Pravile Bože, moji krediti bili povoljni, a danas tuga i jad i čemer. Međutim, čekam. Gledam negdje farbe, stubove, prišnije farbanje nego to ukloniti. Če smo pravili kat, odlučili smo praviti kat. I pogodili smo sa majstorom. Međutim, ti iz Elektroslavonije imali su puno posla i nisu stigli, tako da smo bili prisiljeni zabetonirati taj stub u balkon. Znači, stup je zapravo bio prvi balkon kasnije? Mislim, pored kuće je stavio prizemice. Aha. I... Ja sam išao tamo u općinu. Pitao sam te inženjere, mislim što oni su rekli da će to pokrenuti. Onda su dali na javni natječaj koji je jeftinije, pa su poslali na Ružbenicu u Vinkovcu, radi Polion, firma iz Vinkovaca. Oni su došli, onda su opet slikali, gledali kako, gdje bi to postavili, šta ja znam, ti inženjeri njihovi. Mhm. Oni sjeti taj tu asfalt prošao drugi sloj. Onda je taj video obmurilo, taj video šef, da bi to trebalo ukloniti, međutim, njega nije izgleda da bilo briga, on je tu glavni kao za te radovi šta znam da se radi. Zvao sam gradonačelnika Marina Mandarića, stanovnika grada Đakova, zvao sam ga na mobitel, ne javlja se, a drugu izjavu ću dati na trgu što se tiče njega osim. I to se zvalo se Elektroslavonija. Elektroslavonija, Đakovo, niko ništa. Firma Vinkoprom, ne vinkovačka firma, je preuzela za premještanje i mijenjanje ovih svjetla LED žarulja. Nije radilo HEP Đakovo, nego ta vinkovačka firma, što je gospodin sad malo prije kazao. I oni su te žarulje promijenili tako kako vidimo sad za vrijeme tog stajanja i gledanja u to, i sad to tako nije ono kako je gospodin to isto naveo. Ali ovo što je živo, sramota i katastrofa što je gradonačelnik sadašnji koji je na vlasti napravio. Peran Matej Đakova, stanovnik grada Đakova. Žalim se na gradonačelnika Đakova Marina Mandarića na temelju toga njegovog grada i na temelju nepristojnosti. Kad god se oči, želim obratiti uredu poglavarstva grada Đakova, tajnica, njegova tajnica, kaže, izjavi kako želite da kažem riječ, on nije u uredu. Prema svim uvidom, koliko puta sam stupio u kontakt s tom tajnicom, evo službe na dva vozila koja trenutno sad stoje na ovom parkirnom mjestu, načinom tude gore u uredu, a tajnica suprotno mora kazati. A samo zašto? Zato što dogradonačelnik Marin Mandarić, Anton Galić i gradonačelnik Đakova Marin Mandarić su oba dvojica u uredu poglavarstva, a evo ovakvu riječ što sam kazao, oni moraju, tajnica mora suprotnu riječ kazati. Ja sam se njemu obraćao gradonačelniku par puta u svezi mojih poteškoća, pisao zahtjeve za jednokratne novčane pomoći. I tajnica tako je tako, zovem ga na mobitel, ima njegov broj mobitela, javi se, ja zovem, dođem u ured, kako sam kazao, nema ga. Viđam ga po gradu, van radnog vremena, hoda po gradu, privatno dobro, to je privatno, ali što se tiče za vrijeme njegove dužnosti, ja ne znam dok će ovo više moći potrajati od 17.5. gradonačelnički izbora grada Đakova.